Señor Yar, tiene la palabra el señor Stier. Gracias, señor presidente. Voy a continuar en croata. Glasao sam za ovo izvješće kojim se predlaže ulaganje od gotovo 440 milijuna eura za aktivnosti usmjerene ka promociji temeljnih ljudskih prava. Značajno je što smo upravo danas glasovali na Međunarodni dan ljudskih prava kada je potpisana Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima 1948. godine. Zbog ovakvih izvješća poput programa o pravima i građanstvu za razdoblje 2014. do 2020. kojim će EU financirati aktivnosti usmjerene na toleranciju, nediskriminaciju, poštivanja temeljnih vrijednosti i ljudskih sloboda, gajim nadu da ćemo i u budućnosti štititi sva temeljna ljudska prava, među njima naravno pravo i na život od samog začeća, pravo na priziv savjesti, a upravo je glasovanje koje je prije par minuta se održalo ovdje u ovome domu o takozvanom Strelinom izvješću je poslao jasnu poruku kako je Europa za te slobode, a protiv rodne ideologije. Hvala vam. Gracias, señor Stier. Tiene la palabra el señor Plenković. Hvala lijepa, gospodine predsjedavajući. Glasao sam naravno za izvješće naše izvjestiteljice Kinge Göncz, kojoj zahvaljujem na trudu koji je uložila u ovo kvalitetno izvješće.